Evo, javim se poslije drugog kola kvalifikacija u Dubaju. Danas sam pobjedila Čale Bujkak Čaj. Nije bilo toliko komplicirano kao u prvom kolu. Zadovoljna sam sa većinom, možda malo servis poboljšati, ali sve u svemu je dobro. Ne znam još kada igramo sutra sa Sarom Erani. Treći kolo kvalifikacija, fali mi još jedna pobjeda za prolazak u glavni i dosta bi mi značilo ako bi to uspjela raditi sutra, tako da držimo fige da će biti dobro kao i ovih dana.